Nebeski oče, danas dolazim pred tebe da primim ozdravljenje od svih bolesti. Rekao si u svojoj riječi da ćeš mi povratiti potpuno zdravlje i izliječiti moje rane. Molim se da uživam u dobrom zdravlju, bez bolesti. Donesi iscjeljenje mom tijelu. Na mom putu su život, iscjeljenje i zdravlje. Isus je uzeo sve moje slabosti i ponio moje bolesti. Stoga odbijam dopustiti bolesti da dominira mojim tijelom. Božji život teče u meni, donoseći iscjeljenje svakom djeliću moga bića. Gospodine, neka tvoja krv teče mojim tijelom i iskorijeni sve bolesti. Dodirni me od glave do pete, Gospodine, i ukloni sve nezdrave stanice iz moga tijela, da popravim i obnovim svoje tijelo u Isusovo ime. Udahni život u moje tijelo i vrati mi zdravlje u Isusovo ime. Protivim se svakom usađivanju zla u moje tijelo. Neutraliziram njihove planove Isusovom krvlju. Izjavljujem da sam slobodan od svake bolesti u Isusovo ime. Ja sam pobjednik, pobjednik u Kristu Isusu. Hvala ti, Gospodine, što si ozdravio moju bolest. U Isusovo moćno ime ja se molim. Amen.